Pozdrav i dobrodošli u Art Schoolu. Danas ćemo naučiti kako se pokušati izraziti bez govora. Ovo je dramska vježba koja se zove Tko kuca? Dramske vježbe imaju mnoge prednosti i korisne se su za razvoj širokog raspona vještina. Pozivaju vas na osobni rast, samosvijest i spontanost kroz kreativni proces. To je posebno korisno kod artikuliranja teških misli i osjećaja, budući da polaznici mogu odglumiti emocije koje nisu bile izražene. To je učinkovit način za razvoj vještina međuljudskih odnosa, kao i za osnaživanje ljudi koji se bore s komunikacijom. Cilj ove vježbe je razviti spontanost i osobnu uključenost, izražavajući misli, emocije i djela putem izmišljenog lika. Radi se o dramskoj vježbi bez govora. Stoga se usredotočuje na govor tijela i ekspresije, a pristupit će vašim kreativnim vještinama kroz izražavanje bez riječi. Ova vrsta aktivnosti ima mnoge prednosti zajedno sa svim dramskim vježbama. Doprinosi emocionalnoj i fizičkoj integraciji kako bi se povećalo samopouzdanje i razvilo povjerenje. To se može predstaviti kao način emocionalnog oslobađanja, njegovanja empatije i angažiranja svih osjetila. Predstavljanje lika bez korištenja govora može biti izazovno, ali će vas potaknuti da se usredotočite na druge načine artikuliranja sebe. Morat ćete izraziti neverbalne emocije i koristiti geste kako biste se međusobno razumjeli. Počinjete s popisom opisanih likova. Evo nekoliko primjera. Vatrogasac koji traži stanare. Vama značajna osoba koja je ljubomorna. Špijun na tajnoj misiji. Mačić. Štene. Netko tko očajnički treba koristiti toalet. Student koji je pozvan u ravnateljev ured. Policajac u 3 ujutro. Superheroj. Roditelj koji provjerava svog tinejdžera. Netko tko ide na spoj. Zapišite ih na odvojene komade papira i stavite papire u šešir. Jedan po jedan birajte lik tako što uzmete papirić iz šešira. Zatim napustite sobu, zatvorite vrata i pokucajte kao lik. Cilj je pogoditi tko je na vratima isključivo po načinu kucanja na vrata, a ne smije se dodati nikakav dijalog. Smijete ući kada ostali u sobi pogode tko ste. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnik prijavite se na web stranicu projekta Art Schoolu.